Evo, zahvaljujem. Ja ću se potruditi biti maksimalno kratak iz jednostavnog razloga što često u ovoj sabornici svjedočimo raspravama, a čini mi se da je i ova replika zadnja bila i na razini antropološke regresije, da se neprestano vraćamo na nešto što je netko učinio da bi se odmakli od teme rasprave. Mi pred sobom imamo izvješće Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i to je ono izvješće koje je zasnovano na načelima progresa i nade. Dakle, potpuno suprotno svim ovim regresijama, pogotovo antropološkim regresijama. Izvješće o radu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za 2015. godinu, to izvješće ima jedan neskriveni informacijski paket u kojem saznajemo o mnogim aktivnostima ove institucije, ali u isto vrijeme sadrži i jedan skriveni hermeneutički potencijal koji bi najbolje mogao prikazati jednostavnošću riječima upravo tajnika akademika Rudana koji je rekao da je ovo izvješće o djelatnosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ali da samo izvješće nije djelatnost Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Dakle, preko ove distinkcije ne bi smjeli tako olako preći u maniri nekakvog ignorantskog predrazumijevanja stvarnosti. Jer stvarnost s kojom se susrećemo i stvarnost koja nam je ovim izvješćem posredovana je stvarnost uistinu jedne iznimne aktivnosti, a ta aktivnost se naziva logoiziranje svijeta. Svijet se pokušava učiniti smislen i ta smislenost svijeta se čini vidljivim samo univerzalnim govorom. Jedini univerzalni govor u ovom našem kozmosu je govor znanosti i govor umjetnosti. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, zahvaljujući svom znanstvenom diskursu, zahvaljujući tome što traži svugdje zakonitost uma ili s druge strane ukoliko se radi o ovom umjetničkom geniju koji pokušava estetizirati ovaj naš svijet u kojem mi živimo i tako ovaj prostor i ovo vrijeme učiniti vrijednim. Da čovjek napokon dođe do jedne nove dimenzije, da ne bude biće koje je pokošeno i uniženo različitim silnicama regresivnog, nego da uistinu bude životnik, da bude živo biće i da ga pokušamo makar dok traje ova rasprava i rasprava o ovom izvješću promatrati kao biće koje ima životne potencijale. U izvješću, što je iznimno značajno, nema one nekakve normativne komparacije u smislu da se kaže tko je tu najzaslužniji. Čitav rad Akademije znanosti i umjetnosti se promatra i postignuća koje je ova ustanova postigla, promatra se kao rezultat rada i rezultat djelatnosti svih zaposlenika. Prvi put se susrećemo i s tim zajedništvom koje bi trebalo uprizoriti ono što se naziva ljudskim. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, čuli smo, vidjeli smo, znamo da ima mnoge unutarnje organizacijske strukture, od razreda, odbora, vijeća, muzejskih jedinica, knjižnice, arboretuma, dakle sve je to potrebno. Zbog čega? Zbog toga da bi se ta univerzalna vrijednost znanstvenog i univerzalna vrijednost umjetničkog uprizorila u onoj konkretnoj mogućnosti. To je upravo ono što je svijetu potrebno, ne deklarativna mogućnost, nego konkretna mogućnost. Naši akademici su taj prostor da se manifestira konkretna mogućnost vidjeli u čak 471 događanju u 2015. godini. I to je iznimno pohvalno. Dakle, to nije akademija koja se odmakla od svijeta, nego akademija koja živi u svijetu. Razlog ovom je sasvim jednostavan. Da bi netko bio znanstvenik, da bi netko bio umjetnik, treba napustiti pseudoreligijski element, a to je onaj da nekog spašava ili da nekog upropaštava. To nekako priliči nama političarima, da zastupamo pseudoreligijski diskurs, da hoćemo sve odmah i sada i da želimo vidjeti koji su naši rezultati, a ako želimo sve odmah i sada, onda često moramo i uništiti ono prethodno. U znanosti i umjetnosti vrijedi sasvim drugačija zakonitost. Netko je znanstvenik i netko je umjetnik ukoliko prihvaća
ono tradicijsko i kontinuitet. Zahvaljujući Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti ovaj naš prostor, dakle ovo u jezičnom i prostornom smislu, nipošto nacionalnom, imamo priliku da nešto hrvatsko uđe u kontinuitet tog univerzalnog civilizacijskog logosa. Da se nastavimo i povežemo, nadovežemo na znanstvene rezultate i na tu kreativnost umjetničkog genija. Ukoliko ovo izvješće opet želimo promatrati u tom kontinuitetu, sjetio bih se samo Pitagore primjerice, koje razlikuje trostruku razinu. Razinu pojave, razinu onoga što se u pojavi pojavljuje i onoga kome ili čemu se pojava pojavljuje. Dakle, ako promatramo samo pojavu, imamo ovo izvješće. To je nekakav materijal. I za ljude koji čitav svoj život baziraju na modelu intelektualne uštede, oni će se zadovoljiti samo tim što su mu osjetila posredovala. To je pojava. Oni koji traže nekakvu dubinu, a to su i naši akademici, oni traže što se to u pojavi pojavljuje. A u pojavi pojavljuje se jedan magičan svijet znanstvenosti, zakona, umjetnosti i kreativnosti. I konačno, kome ili čemu se ova pojava pojavljuje, a očito se ona može pojaviti samo ljudima koji su životnici, odnosno ljudima koji su osjetljivi za diskurs znanstvenosti i za snagu umjetnosti. Ovo su, najkraće rečeno, razlozi zbog čega klub Mosta prihvaća ovo izvješće, prihvaća ga s radošću i političkom i ljudskom radošću i zahvaljujemo se Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti što sprječava da naše djelovanje bude djelovanje kapitulanata pred logosom. Zahvaljujem.